Ovih je dana u blizini Pule počelo podvodno arheološko istraživanje dvaju antičkih brodova. Inače, otkriveni su prije 2 godine, pa su lopovi malo toga ostavili stručnjacima. Ipak strpljenja ima. Kažu oni će kopati tamo gdje lopovi nisu znali. Lokacija kod Ližnjana specifična je zbog pličine, primamljiva za lovce na blago jer je do njega lako doći, ali i za arheologe jer je takvih lako dostupnih nalazišta u Jadranu malo. To što je površina brodova očišćena arheolozima je tek veći poriv da dublje istražuju. Međutim, nalazi se mnoštvo ulomaka i tako dalje i mi se nadamo da ćemo kroz naše istraživanja u naslagama pijeska pronaći još i cjelovitih predmeta. Arheolozima Zadarskog međunarodnog centra pomažu i studenti koje ovamo poslao UNESCO. I to na napredni tečaj podvodne arheologije, prvi put organiziran u Istri. Ovo je prilika za mene da steknem znanje kako bih u Bugarskoj mogla sudjelovati u istraživanjima na obali Crnog mora. Arheolozi se nadaju da će u idućih 5 godina moći točno saznati što se dogodilo dvama antičkim brodovima koji su prevozili amfore, lonce i posude te potonuli uz obalu Istre.